A kada si ti poranio i čeljad svoju ostavio, da vjernicima odrediš mjesta pred borbu, a Allah sve čuje i zna. Kada dva krila vaša zamalo nisu uzmakla, Allah ih je sačuvao. Neka se zato vjernici samo u Allaha pouzdaju. Allah vas je pomogao i na Bedru, kada ste bili malobrojni, zato se bojte Allaha da biste bili zahvalni. Kad si ti rekao vjernicima, zar vam neće biti dovoljno da vam gospodar vaš 3000 meleka u pomoć pošalje? Hoće, ako budete izdržljivi i poslušni i ako vas oni napadnu odmah, gospodar vaš će vam poslati u pomoć 5000 meleka, sve obilježeni. To je Allah učinio da vas obraduje i da time pouzdanje u srca vaša ulije. A pobjeda dolazi samo od Allaha, silnoga i mudroga, da jednu skupinu nevjernika uništi ili da ih osramoti, te da se vrate razočarani. Od tebe ne zavisi da li će on pokajanje njihovo primiti ili će ih na muke staviti, jer oni su zaista nasilnici. A Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. On oprašta onome kome hoće, a na muke stavlja onoga koga hoće. Allah prašta i samilostan je. O vjernici, bezdušni zelenaši, ne budite i Allaha se bojte, jer ćete tako postići ono što želite. I čuvajte se vatre za nevjernike pripremljene i pokoravajte se Allahu i poslaniku da bi vam bila milost ukazana. I nastojte zaslužiti oprost gospodara svoga i džennet prostran kao nebesa i zemlja, pripremljen za one koji se Allaha boje. Za one koji i kad su u obilju i kad su u oskudici udjeljuju, koji srdžbu savlađuju i ljudima praštaju, a Allah voli one koji dobra djela čine. I za one koji se kada grijeh počine ili kad se prema sebi ogriješe, Allaha sjete i oprost za grijehe svoje zamole. A ko će oprostiti grijehe ako ne Allah? I koji svjesno u grijehe ne ustraju. Njih čeka nagrada, oprost od gospodara njihova i džennetske bašče kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno ostati, a divne li nagrade za one koji budu tako postupili. Prije vas su mnogi narodi bili i nestali, zato putujte po svijetu i posmatrajte kako su završili oni koji su poslanike u laž ugonili. To je objašnjenje svim ljudima i putokaz i pouka onima koji se Allaha boje. I ne gubite hrabrost i ne žalostite se, vi ćete pobijediti ako budete pravi vjernici. Ako vi dopadate rana, i drugi rana dopadaju. A u ovim danima mi dajemo pobjedu sad jednima, a sad drugima, da bi Allah ukazao na one koji vjeruju i odabrao neke od vas kao šehide, a Allah ne voli nevjernike. I da bi vjernike očistio, a nevjernike uništio. Zar mislite da ćete ući u džennet, a da Allah ne ukaže na one od vas
koji se bore i na one koji su izdržljivi. A vi ste smrt priželjkivali prije nego što ste se s njom suočili, pa ste je, eto, očima svojim vidjeli. Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se stopama svojim vratili? Onaj ko se stopama svojim vrati, neće Allahu nimalo nauditi, a Allah će zahvalne sigurno nagraditi. Sve što je živo umire Allahovom voljom u času suđenom. Daćemo onome koji želi nagradu na ovome svijetu, a daćemo i onome koji želi nagradu na onome svijetu, i sigurno ćemo zahvalne nagraditi. A koliko je bilo vjernika uz koje su se mnogi iskreni vjernici borili, pa nisu klonuli zbog nevolja koje su ih na Allahovom putu snalazile, i nisu posustajali niti su se predavali, a Allah izdržljive voli. I samo su govorili: Gospodaru naš, oprosti nam krivice naše i neumjerenost našu u postupcima našim, i učvrsti korake naše i pomozi nam protiv naroda koji ne vjeruje. I Allah im je dao nagradu na ovome svijetu, a na onom svijetu daće im nagradu veću nego što su zaslužili. A Allah voli one koji dobra djela čine.